Evo, lijepi pozdrav svima. Ja ću nastojiti biti što je moguće kraći, s obzirom smo malo i već s rasporedom prešli neke granice. Evo, ja bih vam htio u najkraćim crtama predstaviti naš projekt. I za početak krenut ću s motivacijom. Dakle, pitali smo se kada smo planirali ovaj projekt gdje se nalazimo u odnosu na ostatak Europske unije. Pa ćemo doći do toga i zašto smo odabrali te fokuse. Znači, u nekoj općoj razini digitalizacije nismo baš pri samom vrhu. Razmotrili smo neke nama važne strateške sektore poput proizvodnih industrija koji su važni kao temelj svakog gospodarstva. Tu smo isto zapravo upravo zbog niske razine digitalizacije u proizvodnim industrijama negdje na samom začelju. Poljoprivreda također dosta se oslanja na nekakve tradicionalne metode. Evo sad smo čuli od gospodina Fruka koliko je zapravo i Ministarstvo poljoprivrede to prepoznalo i koliko je zapravo važno podići tu razinu digitalizacije u poljoprivredi. Ja bih rekao da je to sve skupa povezano sa jednim drugim problemom, a to je generalno što u Hrvatskoj imamo kao problem, a to je nizak inovacijski potencijal. Jedna od mjera općenito kada se gleda inovacijski potencijal jedne zemlje, ako možemo to na nekakvim objektivnim kvantitativnim parametrima gledati, je broj patentnih prijava po milijun stanovnika. Mi smo tu opet 25. u Europi sa svega 6,6 patenata po milijun stanovnika. Njemačka ih ima 309, ali govorimo u relativnim odnosima, ne u apsolutnim. Sad pogledajte koliko je Njemačka još veća i gdje mi zapravo trebamo na neki način doći. Sad, pitamo se jasno kako napraviti iskorak i mi smo kroz EDIH projekte vidjeli tu priliku. Naš projekt zove se CROBOH++, pa možda čisto da i objasnimo zašto smo ga tako nazvali. To je skraćenica od akronima, znači akronim od naslova projekta Croatian Industry and Society Boosting, odnosno jačanje hrvatske industrije i društva. Kao što je profesor Perić rekao, reindustrializacija je važna, a upravo zato, kao što je profesor Pilas rekao, da se Hrvatska približi kao društvo, odnosno kao mjesto u Europskoj uniji gdje će biti bolje živjeti, gdje ćemo se izjednačiti po standardu i sa drugim zemljama. Kratko, našu misiju mogli bismo svesti na jednom slajdu kao digitalnu i zelenu transformaciju gospodarstva u području proizvodnih tehnologija, poljoprivrede, energije i okoliša, te javne i državne uprave, korištenjem ekspertize i infrastrukture naših projektnih partnera, koji će pružati skup posebno smišljenih usluga i pružiti mogućnosti umrežavanja dionika u lancu vrijednosti na nacionalnoj, ali i na europskoj razini. Misija ovako zvuči dosta dugačko, zato što nastojimo pokriti što je moguće više toga, upravo u smislu onoga što smo i prepoznali kao neke strateški važne stvari za Republiku Hrvatsku. Kako ćemo zapravo ostvariti našu misiju? Pa upravo kroz ostvarenje ciljeva našeg EDIH-a. Dakle, u prvom redu želimo pomoći hrvatskim malim i srednjim poduzetnicima te javnoj upravi u procesu brže, koherentnije digitalne transformacije. Svima je jasno što treba napraviti, možda nije jasno kako. Mi smo tu da pomognemo. Kako ćemo pomoći? Tako što ćemo napraviti, odnosno kreirati skup usluga po mjeri korisnika. Znači, naši korisnici su s jedne strane mali i srednji, naši korisnici su mali i srednji poduzetnici, s jedne strane, a s druge strane javna uprava. Uzimajući u obzir specifičnosti jednog i drugog svijeta, mi zapravo radimo specifične usluge, upravo po mjeri korisnika, kako bi im pružili ono što najviše trebaju, da bi oni došli do ekspertize i infrastrukture naših konzorcijskih partnera. Kao što je profesor Perić rekao, pa neću to puno duljiti, važno je jačati to partnerstvo i suradnju. Mi smo opet na neki način orijentirani budućnosti. Znači, stalno nekako kaskamo za Europskom unijom, za nekim drugim razvijenim ekonomijama svijeta i važno je u tom procesu educirati naše korisnike i o dobrobitima koje mogu donijeti nove tehnologije. Mi smo se fokusirali na ono u čemu smo dobri i na što imamo ekspertizu. To su umjetna inteligencija, kibernetička sigurnost i računarstvo visokih performansi. Pa nekako tri područja koja smo odabrali, koja bismo željeli promovirati i vidjeti gdje primjena tih naših ekspertiza može pomoći našim korisnicima. Sektori na koje smo se orijentirali, gledali smo gdje imamo prostora za rast i koji su zapravo strateški važni sektori da bismo podigli naše gospodarstvo.
ponovit ću još jedno, to su proizvodne industrije, digitalizirana poljoprivreda svakako na prvom mjestu, tu su jako važni naravno energija i zaštita okoliša, te javna i državna uprava koja svima zapravo nama treba pomoći da taj cijeli proces teče što je moguće lakše. Da ne bismo ostali samo na tome da smo na nekakve tri tehnologije koje su jako daleko možda nekom prosječnom korisniku naših usluga, gdje trebamo gledati da se zapravo radi o korisnicima koji nemaju visoku razinu digitalne zrelosti, tehnološke zrelosti koju želimo podići. Mi naravno tu se bavimo nekim malo, rekao bih, prizemnim, konkretnim tehnologijama koje ulaze u tu sliku, ja ih neću sada ovdje čitati, ali da znaju naši korisnici, znači da nismo samo orijentirani na ta tri velika područja, nego i na razne druge digitalne tehnologije koje mogu pomoći u tom rastu i razvoju. Puno smo pričali o uslugama, to je nekako sad ostalo malo apstraktno. Usluga imamo 50-ak, ja ih zaista neću jednu po jednu vama ići objašnjavati, ja bih to možda ovako nekako pokušao račlaniti u četiri glavne kategorije usluga. Jedna je kategorija testiranje pri ulaganju. Znači, evo, čuli smo iz Ministarstva poljoprivrede da se puno zapravo otvara novih prilika za digitalizaciju, za nabavu neke opreme, znači treba investirati u opremu. Poljoprivrednici neće imati možda dovoljno znanja u vlastitom poduzeću što je najbolje kupiti, kako je to najbolje aplicirati u njihovom konkretnom slučaju. Upravo da biste izbjegli taj rizik da novci ne budu dobro potrošeni, možete se javiti EDIH-u i onda će kroz usluge povezivanja sa stručnjacima i ekspertima koji vam to mogu pomoći, tu ćete smanjiti rizik da zapravo odete u nekakvom krivom pravcu i ne potrošite novce na najbolje mogući način. Opet, novce da biste potrošili, trebate ih dobiti. Imamo drugu vrstu usluga koja će vam olakšati pristup investicijama. Kako uopće doći do nekih financijskih sredstava. Važno je naravno u toj cijeloj priči ne samo da mi imamo znanja, nego da ih i vi imate. Znači, mi ćemo kroz opet jedan set usluga ta znanja i vještine vama prenositi, kao našim budućim korisnicima. I u konačnici sve skupa, kao što je profesor Perić rekao, umrežavanje mreža. Gradimo novi inovacijski ekosustav i umrežavamo sve dionike. Važno je spomenuti, znači ovdje su kategorije usluga, ali naši korisnici će te usluge dobiti besplatno. Prema kojem ključu malo kasnije ću pokazati. Projekt i konzorci sastavljen je, ja bih rekao, od najeminentnijih hrvatskih institucija i poduzeća u ovome području. FER je kao vodeća hrvatska istraživačka i visokoškolska institucija u području elektrotehnike i računarstva nekako se prirodno nametnuo kao koordinator projekta. Mi zapravo imamo neku jezgru tehničkih kompetencija, znanstvenu i stručnu ekspertizu, izvor tih deep tech rješenja i na neki način, rekao bih, pokrijemo prvenstveno ovaj tehnički i znanstveni dio priče. FER je osnovao ICENT, inovacijski centar Nikola Tesla, kao prvu hrvatsku istraživačko-tehnološku organizaciju poznatu širom Europe kao RTO organizacija, a cilj i svrha ICENT-a su bili upravo komercijalizacija rezultata znanstvenih istraživanja i bolje povezivanje istraživačke zajednice i gospodarstva. ICENT je ujedno i prirodno mjesto gdje će se većina ovih usluga koje se tiču inovacijskog ekosustava, startup ekosustava, transfera tehnologije, skautiranja nekakvih tehnologija koje biste mogli, recimo, licencirati kako biste vaše proizvode učinili boljima i konkurentnima, tu će zapravo imati glavnu ulogu u konzorciju. Srce nam je također važan partner, ne trebamo ga posebno predstavljati, to je Središnja institucija za e-infrastrukturu i digitalne usluge za akademsku i znanstvenu zajednicu u Republici Hrvatskoj, a kao partner u konzorciju je najvažniji sa gledišta usluga koje se tiču računarstva visokih performansi. Tu imamo i Hrvatsku gospodarsku komoru, najveću hrvatsku poslovnu mrežu koja daje podršku poduzećima svih veličina u hrvatskim međunarodnim okvirima i tu je zaista jedan važan partner u potpori poduzetnicima od razvoja poslovanja, digitalne transformacije poslovanja, pripremi za investicije, internacionalizaciji i ostalim važnim temama. HAMAG BICRO nam je svima nekako poznat kao agencija kroz koju se plasira veliki broj poziva i mi smo možda navikli uzimati takve nekakve usluge od agencije, međutim oni će vam imati širom otvorena vrata i biti će vam raspoloživi za pomoć kroz naše usluge kako biste lakše pronašli odgovarajuće instrumente financiranja za vaše poduhvate, educirat će vas o dostupnim pozivima i
kako na optimalan način iskoristiti sredstva. Sljedeći važan partner nam je tu i Algebra, najveće hrvatsko privatno sveučilište koje pruža širok spektar obrazovnih programa u IT, kreativnom i poslovnom sektoru i svakako su tu važni u komponenti cjeloživotnog obrazovanja o digitalnoj transformaciji, poduzetništvu, mogućnostima raznima za mala, srednja poduzeća i javnu upravu. I tu je Infodom kao privatna tvrtka koja ima dugogodišnje iskustvo u zgradnji digitalnih platformi i edukacijskih programa za javni i privatni sektor i svakako će tu njihovo iskustvo i ekspertiza biti važan dio konzorcija. Kao što sam rekao, usluge sam predstavio u nekakvom globalu 4 kategorije. Svaki od tih partnera će opet, ja sam ovdje nekako izvukao sažetak usluga, svaki partner ima nešto malo više usluga, to će biti objavljeno kroz javni poziv, sve će to biti dostupno, ali evo da znate otprilike što možete od koga dobiti. FER je nekako najviše orijentiran upravo na ovaj test before invest, odnosno testiranje prije ulaganja, rekao bih usluge tehnološkog karaktera, nekakva ekspertiza koja će vam biti dostupna i za savjetovanje prije nekakve nabave, nadogradnju nekakvog rješenja, transfer tehnologije i tako dalje. Inovacijski centar Nikola Tesla, nekakve konkretne usluge koje se ovdje nude, uglavnom se tiču nekog upravljanja inovacijama, intelektualnog vlasništva. Isto tako, jako je važno napomenuti, dajem ovdje primjer, recimo, startup inkubator programa. Mi u ICENT-u provodimo Deep Tech inkubatorski program Nucleus, koji ćemo također na neki način povezati s našim medijom, kao i sve druge stvari koje mi radimo na FER-u u ICENT-u i svim drugim našim partnerima, kako bi i te stvari na neki način bolje povezali, bolje plasirali onima koji to trebaju. Srce će nuditi razne mogućnosti vezane uz edukaciju oko korištenja HPC-a. Kao što je profesor Biras rekao, malo se priča, puno se priča o umjetnoj inteligenciji, malo se priča o računarstvu visokih performansi, a trebalo bi se pričati više. Pričat će se, evo, dobit ćemo priliku i kroz ovaj projekt to napraviti. Hrvatska gospodarska komora i HAMAG BICRO su nam važni partneri koji upravo pokrivaju ovaj dio raznih usluga oko pristupa financijskim sredstvima i također Algebra i Infodom su nam tu važni partneri u području cjeloživotnog učenja. Evo, čisto da nekako probamo si vizualizirati kako naš konzorcij izgleda po pitanju količine nekakvih usluga i kako je to raspodijeljeno. Ukupna vrijednost projekta je oko 3 milijuna eura, a zapravo te usluge koje dobivate za korisnike će biti besplatne i naravno nekako vidimo da su tu dominantno FER i ICENT kao zapravo davatelji usluga u području dakle test before invest i nekakvog inovacijskog ekosustava, partneri koji praktički čine polovicu tog te mase zapravo usluga koje će se vama isporučivati, ali isto tako ne treba zanemariti niti druge partnere, dakle praktički polovica usluga se odnosi i na dio pristupa financijskim sredstvima i cjeloživotnu edukaciju, jer naravno ne možete na optimalan način niti provesti digitalnu transformaciju ako ne dignete svoju vlastitu razinu znanja. Ko su naši ciljani korisnici? Znači, to su mala i srednja poduzeća, institucije javne i državne uprave i kao što sam spomenuo, za naše ciljane korisnike usluge su besplatne i troškovi su sufinancirani u jednakom iznosu sredstvima Europske unije i Mingora kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti. Ono što je važno napomenuti je da će mala i srednja poduzeća komponentu ovih 50% financiranja dobiti kroz sustav državnih potpora, što znači da onda moraju proći prilikom prijave za usluge jedan proces, kao što se to i obično prolazi. Obično se naši korisnici uvijek plaše te nekakve administracije, ali evo, ja bih tu htio istaknuti da ćemo mi kao EDIH raditi da za naše korisnike koji rade na tržištu i gdje im je svaka minuta i svaki sat važan, da će im pomoći oko tog procesa da ta prijava za njih bude što jednostavnije i što bezbolnije. Naravno, postavlja se praktično pitanje kako sad te usluge dobiti. Usluge su razne, mi imamo neke usluge koje su pojedinačne, primjerice treba vam pomoć oko planiranja
nabave nekakvog robota u poljoprivredi, to bi mogao nazvati nekom pojedinačnom uslugom gdje ćemo tvrtki pomoći tome kakav nekakav uređaj ili sustav da odabere. Zatim imamo usluge edukacije, gdje će se provoditi nekakvi tečaj koji će zapravo vam pružiti više informacija, uopće primjerice kako nekakvu umjetnu inteligenciju možete u vašem slučaju iskoristiti. I umrežavanje, kao što je ovaj događaj danas, gdje ćemo što je moguće veći nekakav auditorij upoznati s mogućnostima. Međutim, ono što bih htio ipak istaknuti, mi ćemo prema svakom našem korisniku imati individualni pristup. Tako da bih rekao, nema jednog načina kako možete doći do usluga. Od nekakvih ciljanih pitanja možete dobiti konkretnu individualnu uslugu. Mnogi neće možda niti znati što sve mogu dobiti, pa ćemo pripremiti pakete usluga da im bude jasnije, možda da neko koji je u području poljoprivrede ili u području proizvodnih tehnologija ima malo različite potrebe. Kroz sudjelovanje na događajima ćete ujedno dobiti usluge, dakle, umrežavanja s onim ko vam može biti koristan ili dobiti nekakvu drugu korisnu informaciju. Ono što bih istaknuo, mi smo kao jednu od usluga zapravo planirali nešto što smo nazvali concierge. Dakle, neko ko će vas dočekati na ulazu u EDIH, da to tako kažem, na virtualan način, i onda vas saslušati, vidjeti što vama treba i onda vam zapravo predložiti taj nekakav najbolji put da dobijete najviše što možete od EDIH. Ok, ali koji su sad to neki konkretni primjeri? Znači, mi smo tu naveli neke institucije, FER je svakako jedna od najvećih hrvatskih institucija u području istraživanja i često se možemo zapitati ono, je li možda je to nešto prepametno za mene, je li ja mogu dobiti nešto konkretno što meni treba, ja sam na niskoj razini tehnološke spremnosti. Kako to možemo povezati sa svakodnevnim potrebama korisnika? Pa evo nekih primjera. Znači, vi možete biti proizvodna kompanija koja doslovno traži kako učiniti proizvodni proces jeftinijim. Nemojte se bojati pitati, možda tu zaista postoje ljudi koji mogu pomoći, a da ni ne znaju da vi imate problem. Vi možete reći, ok, trebam nabaviti robot za čišćenje korova, imam barem 5 različitih sustava. Koji je za mene najbolji? Kako mogu koristiti primjerice umjetnu inteligenciju da iz senzora, evo vidjet ćemo, bit će puno instaliranih senzora za naše poljoprivrednike, ali što sad s tim podacima napraviti? Imam hrpu podataka u nekoj Excel tablici, kako donijeti neku odluku što raditi s tim podacima. Umjetna inteligencija tu može puno pomoći. Proizvodne tehnologije, HPC, znači simulacije koje nam mogu pomoći da radimo, ne znam, manje crash testova ili bilo što drugo, manje nekakvih iteracija u proizvodnji fizičkih prototipova koje ćete ispitati. Koji su otvoreni pozivi optimalni za financiranje mojeg poslovnog poduhvata? Jako puno poziva imate. Vjerujte mi, ni ja ne znam, teško se mogu snaći da vidim koji su za mene ili za nekog istraživačku grupu na FER-u sada aktualni pozivi. Uvijek nešto propustite. Jako je dobro zapravo imati nekoga ko će vam pomoći i pratiti vas i zapravo vam dati pravu informaciju. Često se pitate kako naći međunarodnog partnera za prijavu na konkretni poziv. Nekada možemo imati doslovno tehnološko rješenje gdje nemamo internih resursa da ga učinimo svjetski konkurentnim, a možda na fakultetu čuči negdje u ladici skrivena neka tehnologija koju možete licencirati, praktički je gotova, a vi svoj proizvod možete učiniti svjetskim konkurentom. Hoćete napraviti prve startup, primjera je jako puno. Znači, usluge nisu nešto što će biti uklesano u kameru, usluge su nešto što ćemo mi zajedno s vama istraživati kroz sljedeće 3 godine, što su vaše potrebe, kako vam možemo pomoći i za 3 godine ćemo svi biti pametni kako će to točno izgledati. Kada će te usluge biti vama raspoložene? Nakon što bude objavljen javni poziv, a u kojem će biti jasan opis usluga i cjenik, pravila prema kojima korisnici se prijavljuju za dobivanje usluga, a što se tiče poduzetnika i kako ostvariti pravo na državnu potporu, i pravila provedbe samog procesa davanja usluga. Već nam je Project Officer u svojem obraćanju rekao da u ovih prvih 6 mjeseci zapravo širom Europe svi EDIH-ovi se uhodavaju. To je jedan novi instrument financiranja, ne samo za Hrvatsku, već i za cijelu EU. Postoji još jedan
određeni niz pitanja koja treba riješiti prije nego što smo u potpunosti spremni davati usluge, ali evo, mi smo prije mjesec dana bili u Briselu na godišnjem okupljanju svih edihova. Ja bih tu zaista pohvalio suradnju s našim ministarstvom. Nekako sam mislio da mi možda kaskamo za drugim, ali sad sam shvatio da smo barem, ako ne kao i drugi, da smo i par koraka ispred mnogih. Tako da evo, tu bi se isto zahvalio na partnerstvu. Mingor nam u tome pomaže i ja vjerujem da ćemo još ove neke sitne stvari koje trebamo razjasniti prije objave javnog poziva koje možete svaki čas očekivati da će to uskoro biti raspoloživo. Evo, tu imamo i naše kontakte, znači možete nam se obratiti bilo kojim od ovih kanala i dobit ćete odgovor i bit ćete, dakle, informirani na način kada i kako možete dobiti naše usluge. Evo, ja bih vam se svima zahvalio na pažnji, javite nam se s povjerenjem, surađujemo i rastemo zajedno.